Hvala gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege. Evo da malo promijenimo temu u slobodnom govoru. Ja ću u ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta progovoriti o jednom iznimno značajnom datumu iz hrvatske povijesti. Mi smo inače pluralna, slobodna stranka, pa i o tom 22.6. ne mislimo svi isto. Zapravo, o jednom 22.6. od prije 400 i 1593. prije 420 godina svi mislimo kao iznimno ozbiljnom datumu. To je prva velika, izuzetno velika pobjeda kršćanske vojske nad Turcima kod Siska. U toj bitci je poginuo Hasan Paša Predojević i 10, 15 pa do 20 tisuća turskih vojnika, koje ja žalim jer to su uglavnom potrčeni Hrvati, no to je iznimno značajan događaj koji treba spomenuti. Drugi događaj je prije 80 godina koji također treba spomenuti. Ima kod nas u klubu i takvih koji kažu, javno su rekli, da je to apokrifan događaj, da je to apokrifan datum i da o njemu ne treba govoriti. Nas većina, uključujući ovu trojicu ovdje i veliku većinu u Domovinskom pokretu, smatramo da se o tom 22.6. treba razgovarati. Zašto treba razgovarati? Zato što se zove danom nekakve hrvatske antifašističke borbe. Kažem da nekakve hrvatske antifašističke borbe, ali Hrvatska je imala stvarne antifašiste. I ja sam se složio, čak bio zadovoljan kad sam čuo da premijer i predsjednik idu u Brezovicu progovoriti o onome što se tamo dogodilo, ali svakako se osvrnuti na hrvatske antifašiste. I zaista jedan od njih je spomenuo nekoliko, i Matu Jerkovića, i Štroka, i generala Šibla, ali kako se ne sjetiše spomenuti Marka Oreškovića? Jer on je prava paradigma onoga što se događalo. Dakle, što, taj 22.6. jasno da on stvarne, da tamo nekakvih događaja i nekakve stvarne događajne vrijednosti nema, ali ima vrlo veliku simboličku vrijednost, jer nakon toga počinje ono sve što počinje. Ono o čemu sam ja na koncu govorio ovdje 3-4 puta, 27.7. u Srbu, ja rekao, izrecitirao od početka do kraja, čak citirao Memorial Book, knjigu koju je četnička organizacija 1976. godine u Chicagu izdala povodom 30. godišnjice smrti Draže Mihajlovića, gdje lijepo kažu kako smo mi Hrvati najveća sprdnja na svijetu, jer mi dan ustanka slavimo dan ustanka. Bio je tu ustanak, ali jedan jedini Hrvat, kako oni vele, nije učestvovao u tom ustanku. A slična sprdnja su njihova braća Srbi, antifašisti, koji svojataju taj ustanak kao dan svoje antifašističke borbe, što nije točno, jer od 7 vođa ustanka svi su bili Srbi monarhisti. Pa da ih ne nabrajam, pogledajte poslije. Znam ih sve, gdje je koji što uradio. Dakle, ja sam očekivao da će se jučer ozbiljno progovoriti o hrvatskom antifašizmu. Mi smo antifašisti, ja sam antifašist. Jer fašizam nije samo, Spajić, nemoj mi se smijati, fašizam nije samo svjetonazor, nego je stanje duha i svijesti. I često puta i u ovom saboru su žestoki fašisti oni koji mašu antifašističkom zastavom. Dakle, slušati priče jučer o bratimljenju u oružju Srba i Hrvata, to je nedopustivo, to je znak da prve ljude ove države savjetuje neko ko ne zna ili namjerno izvrće, iskreće istinu. Dizati spomenik vojsci i vojskovođi koji su nakon, išao sam na 1593. 1241. druge godine na ovim prostorima, ali opet sličnim prostorima tamo negdje oko Srba, počinjen najveći zločin u povijesti ovih krajeva. Tatari su potjerali hrvatsko-ugarskog vladara Belu IV. I to su ga protjerali kroz pola Europe.
pa negdje baš na prostoru Srba Korenice itd. normalno vodili su uza se veliki broj zarobljenika, nisu ih mogli dalje voditi pa su ih zvjerski pobili. To je bilo najveće zvjerstvo na ovim prostorima sve dok se nije pojavila Titova vojska, Titovi partizani i one prikolice djevojačkih pletenica, prikolice djevojačkih pletenica i četvorica ljudi, odnosno četiri kostura međusobno povezana žicom, jednome prostrijeljena nad koljenica. To se vadi iz rovova i to se vidi. A žrtve ustaškog terora i Maksa Luburića, ja slušam pričine priče, priču, hoće mi neko podastrijeti što se je dogodilo hvala. Prije... Hvala, sljedeći klub zastupnika, hvala lijepa, sljedeći klub zastupnika bit će onaj IDS-a. Pola rečenice. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege, na početku bi iskoristio priliku i čestitao našoj izabranoj nogometnoj vrsti na sjajnoj utakmici i pobjedi koju smo jučer imali priliku gledati. I samo naprijed na takav način. Hrvatska je u EU, a u EU se donose razna izvješća koja su obvezujuća u načelu za članice EU. Ovih dana se u EU, točnije vjerojatno danas, događa jedno od najinteresantnijih, najuzbudljivijih glasovanja u povijesti Europskog parlamenta, u povijesti EU. A radi se o glasovanju o usvajanju izvješća našeg bivšeg kolege Predraga Matića Freda, koji je europski zastupnik Socijaldemokratske partije Hrvatske. Dakle, radi se o izvješću kojim naš kolega Fred Matić želi naložiti svim članicama EU da abortus, pobačaj, bude legalan i svima dostupan. Odnosno, želi se onemogućiti bilo koje nacionalno zakonodavstvo da sutra donese zakon kojim bi se štitio život. To nije sve. Gospodin Matić ide korak dalje, pa on također želi dokinuti i pravo na priziv prigovor savjesti. Kad je on to izvješće predložio, čak su i članovi IPP-a kojima pripada Hrvatska demokratska zajednica, odnosno eurozastupnici iz Hrvatske demokratske zajednice bili za ovo izvješće, međutim malo pod pritiskom javnosti su ipak okrenuli ploču. Tako će danas biti jako uzbudljivo gledati što se to događa u Europskom parlamentu, hoće li socijalisti imati većinu, koliko će IPP-evaca glasovati za ovo izvješće, odnosno koliko će ih glasovati protiv. Međutim, ovo nije sve. Imamo neke države koje su lako malo suverenističkije nastrojene nego što je naša država Hrvatska. To je, na primjer, Slovačka. U Slovačkoj je prije par dana, točnije 17. lipnja, donesena rezolucija kojom se odbacuje ovako izvješće. I sad ja s ovog mjesta najavljujem da će Hrvatski suverenisti, sukladno članku 214 Poslovnika u Hrvatskom saboru, predložiti, dati u proceduru rezoluciju po uzoru na slovačku rezoluciju kojom će se onemogućiti usvajanje ovakvog izvješća koje se upravo danas evoga vjerojatno donosi u Europskom parlamentu. Nadalje, ovdje moram ukazati na još jednu nelogičnost, zapravo jednu smiješnu činjenicu. 39 zastupnica i zastupnika Hrvatskog sabora se potpisalo na peticiju protiv ovog izvješća. 39 zastupnica i zastupnika. I sad mene zanima, jesu li ti potpisnici svjesni za što oni dobijaju plaću? Je li oni dobijaju plaću zato da bi se potpisivali na razne peticije ili dobijaju plaću zato da bi u ovom ovdje domu, u Hrvatskom saboru, donosili zakone sukladno svom političkom opredjeljenju i sukladno svom svjetonazoru? E, ja mislim da nisu svjesni. Jer su svi oni pro-liferi onda kad treba nekakvu peticiju potpisati ili otići na Hod za život.
a kad treba u Hrvatskom saboru donijeti zakon ili potpisati zakon koji postoji, dati mu podršku, e onda ih nema, onda su u mišjoj rupi. Hrvatski suverenisti su predložili i dali u Hrvatski sabor Zakon o zaštiti života, a ja vas sve potpisnike ove peticije, ma mogu vas i nazvati licemjerima, jer proizvedite vi vaš Zakon o zaštiti života, imate moju bjanko podršku, bjanko potpis. Ako vam se ne sviđa onaj već gotov zakon Hrvatskih suverenista. A svima onima koji ne znaju o čemu govorim, evo, jedan mali model djeteta kojeg je dozvoljeno ubiti u našoj državi Hrvatskoj. Zato što zastupnici u Hrvatskom saboru nisu donijeli zakon koji bi se zaštitio život.